Lijep pozdrav ekipa, vidim opasno pratiti ovaj serijal i to mi se opasno sviđa. Kao što sam najavio u prošlom videu da ćemo u ovom videu skidat zračno hlađenje sa mačne ploče i postavljat custom vodeno hlađenje, također tu je i mijenjanje paste. Mislim da bi mogli da počnemo odmah sa tim. Prije svega, što se tiče vodenog hlađenja, stavljamo iz CM-a all-in-one vodeno hlađenje, vodeno rješenje, Seidon 240M. Tu možemo da vidimo sve što nam je potrebno, dva ventilatora, radijator, pumpa, svi dodaci su tu. Također imamo gumu koja će spriječiti vibraciju, prijenos, u biti spriječuje prijenos vibracije sa ventilatora na kućište. Tako da ovo bi trebalo da bude jedno tiho rješenje što se tiče hlađenja za procure. Pa da se bacimo na posao. Prvo što radimo je napravimo malo mjesta da imamo gdje raditi. Nakon toga se bacamo na skidanje originalnog hladnjaka koji smo postavili odmah na početku builda, čisto da nam procesor ne bude otvoren, a i da vam demonstriram kako se postavlja original hlađenje od Intela. Što se tiče skidanja, radi se o veoma jednostavnom principu. Samo lagano zarotirate pinove. I odignete ih. Također, ištekate znači, konektor za ventilator i to je to. Nakon što smo to napravili, trebamo skinuti staru pasu sa procesora, pošto više nije, ne da nije za korištenje, nego nije dobro raspoređeno po procesoru. Kao što sam već napomenuo, prilikom skidanja stare paste, nema slučajno da koristite vodu ili neke preparate, 100% alkohol jedino koristite ako vam je pri ruci, ako nije, držite se običnog papira. Sad kad smo skinuli pastu, idemo nanijeti novu pastu i polako ubiti. Prvo ćemo krenuti kućište da bude lakše postaviti, pa ćemo onda nanijeti pastu i polako pripremiti sve za postavljanje vodenog hlađenja. Što se tiče nanošenja paste, princip je isti kao što sam već rekao. Ja stavljam jednu točku u sredini, veličine zrna graška. To je neka moja navika, vi stavite kako vi mislite da je najbolje. Također ne samo da je navika, nego i preporuka. Prvo što ćemo raditi je pripremiti glavu za J150 soket. Također ćemo postaviti posljedinski breket na mačnu ploču. Sad kad je pumpa spremna, idemo da postavimo i pozadinski breket na pozadinu. Sad da pripremimo prije svega potrebne šarafiće, tu su. U biti točnije, ovo su matice. I dobili smo čak i jedan dodatak. Koji je dosta cool za šarafite matice, no neće biti potreba najvjerojatnije. Možda sam napravio sitnu grešku što sam stavio pastu malo ranije, no nije da će nam smetat. Da pripremimo za 1150 soket. Evo, samo malo sebi da olakšam posao. Uzet ću komad iz ove trake samo da zalijepim iza breket. Koju ćemo kasnije ukloniti naravno. No, da ne moram se brinuti da ću spast. Ili da ne moram držati prilikom postavljanja. Evo ga.
sad da postavimo matice koje na donjoj strani imaju crnu kao podlošku koja će odvojiti, osigurat će da matica ne dodiruje PCB. Smo obavili kvalitetnu pripremu za postavljanje hlađenja, trebamo odabrati kvalitetnu poziciju kako želimo staviti hladnjak, gore, na bok, ispod, gdje nam se najviše sviđa i kako ćemo sve to izvesti. Ja mislim da ću za potrebe ovog builda, kao što sam već rekao, postaviti hladnjak gore i onda ćemo jednostavno ovako da postavimo na procesor hladnjak, u biti pumpu, pošto je lijepo istaknuto Cooler Master i to će sve lijepo da izgleda kad ovako stavimo. Prvo što ću raditi je zategnuti pumpu, pa ću kasnije se zafrkavati sa radijatorom, pošto ne želim da mi pumpa šeta po ploči. Kad zatežete hladnjak biti dio koji dodiruje procesor na vaš soket, na procesor doslovno, uvijek radite na X zatezanje da vam se pasta ravnomjerno rasporedi po površini. Taj dio odrađen. Sljedeće, isplanirati da li želimo push konfiguraciju ili pull konfiguraciju, da li želimo da ventilator idu gore pa izvlače zrak iz radijatora ili želimo da idu dole i pušu, znači direktno zrak kroz radijator, ili ako ste u mogućnosti da napravite push pull konfiguraciju gdje će staviti i gore ventilatore za izvlačiti zrak i dole za uvlačiti. Mi ćemo za ovaj build ići na push konfiguraciju, znači da push ventilator i zrak kroz radijator. Prilikom postavljanja ventilatora također obratite pozornost gdje vam dolazi konektor za taj ventilator, da možete lijepo kasnije sve prikopčati, da možete bolje odraditi taj cable management. Ja ću staviti sa ovom unutarnjom strani. Za prvu rupu ću samo svaki ventilator prišarafiti sa dva šarafića. Samo da vidimo kako to sve usjeda i da li to izgleda lijepo kao što sam zamislio. Skoro pa sam zaboravio na gumen, znači dio koji dolazi s ovim hladnjakom, s ovim radijatorom, inače ne znam da li svi to koriste, iako iskreno sumnjam. Zato sam zaboravio pošto nisam navikao da se to koristi. Evo, ventilatori su sad zategnuti samo po dva šrafa za čisto provjeru kako sjeda u kućište i da li je sve na mjestu. Pa da vidimo, još ćemo da skinemo gas filter i postavimo na radijator također dva šrafića. We'll be right back.
kad ste sigurni da je sve selo na mjestu, znači da vam radijator lijepo ucije u kućište, da vam ventilatori ne smetaju ni jednom, znači segmentu koji se treba još postaviti na ovu ploču. Možete sve lijepo pričvrstiti, da to bude stegnuto, da nemate brige. Kao što možete da vidite na ovom buildu sa ovom pločom i u ovom kućištu nismo uspjeli izvući push-pull konfiguraciju zbog hladnjaka od same mačne ploče, pošto bi udaralo na hladnjak direkt. Tako da, možda bi uspjeli sa low profile, ne možda, nego sigurno bi uspjeli sa 4 low profile ventilatora. Sad kad smo postavili vodeno hlađenje, kad je sve učvršćeno, kad je sve na mjestu, trebali bi još da spojimo preostale konektore za pumpu i za ventilatore, no to ćemo sve za sljedeću epizodu koju ćemo postaviti na panje i obavljati, znači spajanje i panja, tad ću vam objasniti kako spajati spot konektore i za prednji panel na mačnoj ploči itd. pa ćemo i to da ostavimo za sljedeću epizodu. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, ne zaboravite like, sub, comment i obavezno čekajte Facebook stranicu i kliknite da pogledate i sljedeću epizodu. Ćao, društvo!